Dobar dan, poštovanje. Obraćamo se, znači, Vijeće roditelja Gimnazije Tituša Brezovačkog. Moje ime je Tea Švaljek Krešić i ja sam predsjednica Vijeća. I sa mnom su još, evo, pustit ću da se predstave. Jadrana Marić, predsjednica Vijeća roditelja 1. B razreda Gimnazije Tituša Brezovačkog. Dobar dan svima, ja sam Andina Verović, predstavnica 3. A Gimnazije Tituša Brezovačkog. Na nas je, znači, zadesila ova jedna nezavidna situacija da se ovom prigodom objavimo vama i apeliramo i na ovaj način da se naš glas čuje, odnosno glas roditelja čiju volju i zastupamo ovdje. Tako da sve ovo što govorimo očitujemo u ime velike većine roditelja Gimnazije Tituša Brezovačkog, ne u osobno ime, nego predstavljamo, znači, naše roditelje. Potreba za ovakvim načinom i istupom i medijski je bila da se obrati ovoga puta pažnja na sve argumente i razloge koje smo mi već prethodno iznosili Gradskom uredu za obrazovanje. Međutim, navedeni argumenti prema našem mišljenju nisu ni kritički, niti razumski, niti brižljivo sagledani. Kao što znate, tema ove konferencije je najavljeno preseljenje 18. gimnazije u školsku zgradu naše gimnazije, Gimnazije Tituša Brezovačkog. Ono što je ovdje bitno istaknuti je da su roditelji, a mi zaista držimo, znači Vijeće koje zastupa interese roditelja, drži da roditelji u ovakvim odlukama moraju biti zainteresirana strana i da se ovakve odluke ne mogu donositi bez roditelja, u nekakvim neformalnim razgovorima između drugih tijela, ravnatelja ustanova, a da roditelji budu po strani koje se obavijesti tek uz put. Ono što je bitno naglasiti je da smo mi službenu odluku o preseljenju, i ovo molim vas da zaista naznačimo, službenu odluku o preseljenju od gradskog ureda smo zaprimili 8.10. U popodnevnim satima putem elektroničke pošte. To je jedina i, znači, prva i jedina službena obavijest gradskog ureda. Prethodno smo bili na sastanku 1. listopada 2024. godine, i u biti tom prilikom na naše inzistiranje da nas uopće primi, jer nas je dotada uopće nije uopće primila kao nekakvog konstruktivnog sudionika kod donošenja ovakvih odluka, tom prilikom 1. listopada smo shvatili da je odluka u stvari već donesena, da naši argumenti niti su važni, niti bitni i da se dalje ide samo u provedbu. Potom smo onda još sutra ili preko sutra izašlo u, ja mislim, od novinarke Lane Kovačević u Večernjem listu. Znači, 3 tjedna prije najavljenog preseljenja mi dobivamo službenu obavijest. A početkom listopada uopće sastanak na koji smo mi inzistirali da se pozovemo. Znači, ono što želimo reći, da je u slučaju da se u ovoj školi, u ovoj školskoj zgradi smjesti više od ovog broja, ovo je jasno definirana zaposjednutost prostora od strane inženjera Željka Mažića, ja mislim, Željko Mužević. Što znači da postoji ozbiljna ugroza sigurnosti svih učenika koji će se nalaziti, znači i naše gimnazije i 18. gimnazije, ukoliko broj bude veći od 440. Jer su svi evakuacijski hodnici, svi prostori, svi ulazi i izlazi proračunati na ovoj brojci od 440. Što ujedno znači da gradski ured ovakvom odlukom nastoji strpati duplo veći broj učenika i na neki način svjesno ih izložiti pojačanom riziku. Pojačanom riziku po njihovu sigurnost i zdravlje, ukoliko dođe do nekakvih izvanrednih situacija, požara, ako nastane panika i ti hodnici i evakuacijski izlazi naprosto nisu prema tolikom broju učenika definirani. Grada naprosto nema kapaciteta. Ima 17 malih učionica, 4, ja mislim, nekakve